A moje čale, ovo se je odnosno kultivator i bolje. I dođu kažu. Evo ga još uvijek danas u Mačevici. Dođi ga moj brat. Čale, ostane je moje. 88. Neko živi. I da nam danas podrži lekcije. Ja vam kažem čale, ti ste voljaš u ga jednom godinu. Koliko imaš? Petrata 63. Nije valjda mirno. 63. Ovaj kultivator ima jedno četvrst. Ponovio sam par puta, tek smo počeli. Evo, podsjetit ću vas. Ima tu neki svoje, ne moram da podsjećam, oni znaju, ali tamo ima ovih mlađih. Da ih podsjetim kako je to stvari počelo.
devo in cui sgrano.